Biti liječnik u vozilu hitne pomoći ili na hitnom traktu je jedno od najstresnijih zanimanja danas. Ipak mladi ljudi odlučuju se za ovu specijalizaciju. Pa pored toga što je stresno, to je zanimanje koje vam pruža najneposredniji kontakt sa pacijentom. Možete mu pomoći vrlo konkretno. Rezultati naših terapija su vidljivi odmah i zanimljivo je iz aspekta mladog liječnika. Padovi, teške traume, životno ugroženi internistički pacijenti, to je njihova svakodnevica. Spašavati ljudske živote njihov je cilj, ali nažalost ponekad ozljede ili stanja su takva da pomoći jednostavno nema. Nositi se s gubitkom niti liječniku nije lako. U medicini za to postoji izraz burnout, sindrom je to profesionalnog sagorijevanja. A s njim se uslijed konstantnog stresa nerijetko susreću i liječnici. Mi međusobno dosta komuniciramo, pogotovo nakon tako jednog stresnijeg pacijenta. Onda mi već na radnom mjestu, a i kasnije se onda taj događaj provlači kroz tjedne i mjesece, se prepričava kako mi, tako i cijeli naš tim koji radi gore na hitnom traktu. I to je recimo jedan od načina kako uspijemo to prevladati. Bez obzira na nezavidno radno okruženje i količinu stresa, 86 mladih ljudi u Hrvatskoj je odlučilo specijalizirati hitnu medicinu, od toga 21 u Rijeci. Takav educiran kadar preduvjet je i uspješnog bolničkog liječenja, koje nerijetko podrazumijeva i kiruške zahvate. Pa neizmjerno je važno pružiti pravovremenu i kvalitetnu hitnu pomoć, pogotovo u nesrećenim bolesnicima, traumatiziranima, jer danas je to jako, jako veliki problem. I organizacijono i stručno, tako da suradnja na nivou prehospitalne, intrahospitalne hitne medicine i kirurgije je zaista izuzetno važna i neposredne koristi za svakog ozlijeđenika i svakog kiruškog bolesnika. Iako su prostori hitnog trakta na sušačkom lokalitetu KBC-a Rijeka stari i neugledni, medicinska skrb koja se ondje provodi ne zaostaje ni po čemu u odnosu na druge bolnice u Europi, rekli su nam danas naši sugovornici. Dokaz tomu je domaćinstvo 4. Europskom kongresu mladih liječnika hitne medicine, koji se u Rijeci održava od sutra do nedjelje. Na njemu će sudjelovati 50 mladih liječnika hitne medicine iz cijele Europe, a predavanje i radionice će držati 7 uglednih predavača iz Italije, Švedske, Engleske i Slovenije, te čak 25 riječkih profesora medicinskog fakulteta.